Sveta Monika poznata je kao majka Svetog Augustina. Rođena je u 4. stoljeću u Tagasti, tadašnjoj rimskoj provinciji u sjevernoj Africi, danas u modernom Alžiru. Njezina životna priča i svetost uvelike su oblikovane ljubavlju prema Bogu, predanošću svojoj obitelji te ustrajnošću u molitvi i vjeri. Njezin život je primjer neizmjerne majčinske ljubavi i postojane vjere, koja je na kraju dovela do obraćenja njezina sina, Svetog Augustina, jednog od najvažnijih crkvenih naučitelja. Monika je rođena u kršćanskoj obitelji, a već u mladosti je pokazivala znakove duboke pobožnosti. Međutim, kao i mnoge žene njezina vremena, bila je udana za poganina, čovjeka po imenu Patricije. Unatoč njegovom nasilnom temperamentu i životu ispunjenom porocima, Monika je ostala vjerna supruga, moleći za njegovo obraćenje. Njezina ustrajna molitva i blagost na kraju su se isplatile, jer se Patricije pred kraj života obratio na kršćanstvo, što je pripisano Monikinoj postojanoj vjeri i predanosti. Monika imala troje djece, no najpoznatiji među njima bio je Augustin. Njegov život u mladosti bio je razlog velike tuge i boli za Moniku. Augustin je bio iznimno nadaren mladić, no sklon grešnom životu i poganskim filozofijama. U svojoj mladosti odbacio je kršćansku vjeru i slijedio manihejce, sektu koja je nudila jednostavna, ali krivovjerna rješenja za pitanje o Bogu i zlu. Monika je bila neutješna zbog ovoga, ali nije gubila nadu. Nastavila je moliti, plakati i postiti za obraćenje svoga sina. Jedan od najvažnijih trenutaka u Monikinom životu bio je njezin susret sa svetim biskupom Ambrozijem u Milanu. Ambrozije ju je utješio i ohrabrio da nastavi moliti za Augustinovo obraćenje, rekavši: "Nemoguće je da sin tolikih suza propadne." Te riječi dale su Moniki novu nadu i snagu da ustraje u svojoj misiji. Njezina molitva, vjera i ustrajnost napokon su urodile plodom kada se Augustin nakon dugih godina traženja konačno obratio i primio krštenje pod Ambrozijevim vodstvom. Augustinovo obraćenje bilo je izvor neizmjerne radosti za Moniku. Nakon što je svjedočila njegovom krštenju, Monika je izjavila da su njezine najdublje molitve uslišane i da je sada spremna napustiti ovaj svijet. Nedugo nakon toga Monika je preminula u Ostiji, u dobi od 56 godina, dok su ona i Augustin čekali brod za povratak u Afriku. Njezine posljednje riječi bile su izraz zahvalnosti Bogu za sve što je učinio za nju i njezinu obitelj. Sveta Monika je kanonizirana zbog svoje izuzetne vjere, strpljenja i ljubavi prema Bogu i obitelji. Danas je štuju kao zaštitnicu supruga i majki, posebno oni koji se mole za obraćenje svojih voljenih. Njezin blagdan se slavi 27. kolovoza, dan prije blagdana Svetog Augustina, što simbolizira njihovu duboku povezanost. Monikina priča nije samo priča o jednoj ženi, već je to univerzalna priča o vjeri, nadi i ljubavi. U svijetu punom iskušenja i neizvjesnosti, Monikin primjer ustrajne molitve i predanosti služi kao nadahnuće mnogima koji se suočavaju s poteškoćama u životu. Njezina je vjera bila ta koja je održavala njezinu nadu živom, čak i u najmračnijim trenucima. U njezinu primjeru, mnogi pronalaze snagu da nastave moliti i vjerovati, čak i kada se čini da je sve izgubljeno. Sveta Monika nas uči da nikada ne podcjenjujemo snagu molitve i da uvijek vjerujemo u Božju milost. Njezina životna priča je podsjetnik da
iako put do obraćenja može biti dug i težak, nikada nije uzaludan. Bog čuje naše molitve i djeluje na načine koji su često izvan našeg razumijevanja, ali uvijek u skladu s njegovom savršenom voljom. Na kraju završimo sa molitvom Svetoj Moniki. Sveta Moniko, uzore majčinske ljubavi i ustrajnosti, molimo te da nam isprosiš snagu i vjeru, da ustrajemo u molitvi za našu djecu i voljene, posebno onda kada lutaju daleko od Boga. Neka tvoj primjer bude naše nadahnuće u trenucima sumnje i tuge. Pomozi nam da uvijek vjerujemo u Božju milost i da nikada ne izgubimo nadu. Amen.